Bog svima, dobrodošla u ženski svijet, ja sam Ana, a sada ću vam odgovoriti na jedno od vaših pitanja kako riješiti problem začepljenog uha. Uho se može začepiti iz više razloga, a jedan od njih može biti i nakupljanje veće količine voska, zbog toga se začepi, a to možete očepiti sami bez da morate otići kod liječnika. Problem začepljenog uha možete riješiti tako da mlaku vodu ulijete u zdjelicu, u tu zdjelicu dodate malo vodikovog peroksida, legnete na bok, najbolje bi bilo da vam netko pomogne, uzmete kapaljku, uzmete malo tople vode pomiješane vodikovim peroksidom, ukapate par kapi u uho i ostanite tako ležati 15 minuta da se ta tekućina rasporedi ravnomjerno po uhu. Problem začepljenog uha ponekad može rezultirati bolovima, tada si možete pomoći sokom od čuvar kuće. Čuvar kuće je biljka koja inače raste na krovovima, a sigurno ju netko od starih ukućana ima. Naprimjer, vaša baka sigurno ima par listova čuvar kuće. Taj list je mesnati, debeli, to odrežete i onda u uho isjedite njegov sok. Začepljenost uha možete riješiti i paljenjem štapića. Te štapiće možete kupiti u bilo kojoj ljekarni. Oni se stavljaju u samo uho, na vrhu se zapale i njihov dim i to tinjanje razgrađuje vosak i odmah dobivate osjećaj olakšanja. No kako je uho isto osjetljivo, ako vam dođe do toga da vas boli ili da vam je baš jako začepljeno, moj savjet je da ipak radije posjetite liječnika. Eto ga, nadam se da sam vam malo pomogla, gledajte me i sljedeći puta, pozdrav!